volio staviti naglasak na Silvija Čabraju i na njegov način vođenja ove utakmice, odnosno cijele pripreme cijele ove utakmice. Dakle, kolo prije Lokomotiva je pobjedila Rudeš 3-1 i u toj utakmici u prvih 11 bili su Canjuga, Žilinski i Vranjković. Canjuga ima 18 godina, Žilinski ima 20, to su dva klinca, dva perspektivna mlada igrača jednog dana u Lokomotivi. Vranjković ima 25 godina, međutim Vranjković je... Kad si rekao jednog dana, mislio sam da ćeš reći Dinamo. Šta jednog dana? Jednom dana u Dinamo, mislio sam da ćeš reći. Vranjković je, ima 25 godina, međutim on je u 2024. više manje otpisan, ima 250 minuta u 11 utakmica Lokomotive, tako da očito nije u prvim planovima. Njih trojicu je zamijenio Čabraja sa Kalajicom, Mersinajem i Goričanom. Dakle, dao si protiv Rudeša priliku mlađima, dao si onima koji manje igraju. Znači, nije ovo samo vođenje ove utakmice, ovo je općenito nekako planiranje. I onda si stavio Kalajicu i Mersinaja u prvih 11 protiv Hajduka, dao si im odmor, dao si im malo svježine, dao odrade utakmicu na Poljudu i naravno Goričana si uveo umjesto Canjuge na poziciju krila. Za vrijeme cijele utakmice protiv Hajduka Čabraja napravio samo dvije promjene. Moram priznati da ovo sam u stvari jučer tek dok sam gledao studio HNL sam čuo od Samira Toplaka, nisam išao uopće za time, ali zamjena na poluvremenu u kojoj on vadi Smakaja i uvodi Fetu Fetaja, Smaka ima žuti. Užasna, ogromna je nervoza na travnjaku, Blatnjak se želi obračunati, crveni je karton, nervozna je publika. Sve to utječe naravno i na Pajača, sve to utječe na igrača Lokomotive, vadiš Smakaja i onda vodiš Fetu Fetaja. Vodiš dečka od 18 godina na Poljudu pri rezultatu 1-0. Znači imaš aktivan rezultat, imaš, čovjek bi pomislio da će uvesti najiskusnijeg. Nekako ti uvodiš dijete od 18 godina da ti igra pa jednu od, možda ne za Lokomotivu najbitnijih, a mogla bi se ispostaviti da je, ali definitivno za samu ligu jedna od najbitnijih utakmica, možda, pokazat će se kasnije ove sezone. Na kraju vadiš Goričana, rekao je Miho, Goričan je odigrao dobro, ja ću se složiti, međutim, u onoj situaciji u kojoj idu 2-1, Goričan i Šotića, kako se ne varam, ono mora dodati. Ono mora dodati, ono je eklatantni primjer kako ne je, igrati nogomet. To mu je ono, ja sam ga čak i htio predložiti za momčad tjedna, ali jednostavno samo zbog te situacije nisam mogao. Prestro. Ne, definitivno nisam. Imaš situaciju da riješiš utakmicu, samo moraš dodati Šotiću koji je sam pred Lučićem. To je kardinalna greška, ogromna greška. Uglavnom, idemo dalje. Vadiš Goričana i uvodiš u tom trenutku Kastratija. Jednog od najbržih igrača lige, koji očigledno nije u najboljoj formi. Mm-hmm. Međutim, brzinu imaš ili nemaš, to je sad. U trenucima dok Hajduk naravno kreće vabanki, kreće sve prema naprijed. Uglavnom, sve u svemu, vođenje cijele utakmice Silvija Čabraja, prepoznavanje točno situacije kad nešto treba, kad ne treba, kroz čitavih 90 minuta, ali kažem, i tjedan dana prije i prije same utakmice, kapa dolje, ovo je jedna od bolje vođenih utakmica jednog trenera koje sam uopće vidio cijele ove sezone, gdje možeš točno osjetiti što je trener htio u datom trenutku. A da ne moraš previše razmišljati. Kao što si sam rekao, imaju 3 ili 4 i protiv Hajduka u 21 igrača koji su tu u izlogu i nema nikakve potrebe da ti sad kompliciraš sa još nekakvim dodatnim. Upravo tako. Feta Feta je taj možda koji bi mogao iduće sezone iskočiti, koji bi mogao biti u toj veznoj liniji, ali u ovom trenutku nema potrebe da on bude taj koji se forsira. I ono, s te strane Lokomotiva mislim u jako dobroj poziciji trenutno, jer kao što smo rekli, imaju niz jako dobrih rezultata, uspješno su nadomjestili ove igrače koji im nedostaju i trenutno funkcioniraju tako da malo ekipa u HNL-u ima baš jasan odgovor na njih, jer govorili smo prva ekipa u HNL-u nije brzo, nisu baš priviknuti igrat protiv takve ekipe koja je toliko jaka, to je toliko fokusirana na tranziciju i jednostavno stvarat će probleme svima. A sad, baš upalo mi je bilo u uho kad je Miho spomenuo da nisu imali odgovor na Osijek zadnjih 15 minuta, onda sam baš gledao vrijeme zabijanja i primanja golova i tipa
Lokomotiva je 47% svojih golova primila u 15 zadnjih minuta utakmice. 15 plus Sobočki. Znači skoro polovicu su primili u zadnjih 15 minuta. Niko drugi nema preko 40, Varaždin ima 39. S druge strane, zabija ih i tek 18, što je više samo od Varaždina, Varaždin ima 14. Što ono, govoriti dvije stvari. Nema toliko dubine klupe, jer i Čabraja, mislim da je on u ovoj polusezoni, koliko im bilo utakmica, 90, koliko su već odigrali, da je možda dva puta 20. iskoristio svih pet zamjena. Tako da ono, ni nema ni toliko prevelikog izbora, tako da ti ono, relativno plitak kadar mora iznijeti veći dio te utakmice, tako da ono, možda je očekivano da padaš pred kraj utakmice, pogotovo kad uzmeš u obzir kakav stil igre igraš, jer evo, malo statistike. Znači, troše daleko najviše posjeda na 90 minuta igre. Znači, izgube 107 posjeda na 90 minuta igre. Prvi do njih je Slaven, razlika je 5,5 posjeda, odnosno od 9. Slavena do 5. Dinama. Unutar toga raspana upadne. Isto tako osvajaju daleko najviše lopti, 88,5 na 90 minuta, drugi Osijek je na 81. Razmak između znači drugoplasiranog Osijeka i prvoplasirane Lokomotive je jednak kao između drugoplasiranog Osijeka i desetoplasirane Istre. Znači, doslovno ostavili su za cijeli jedan HNL je između njih. Isto tako daleko najviše posjeda u ligi, Varaždin i Rijeka su iza njih, ali debelo iza njih, najveći udio posjeda koji traju kraće od 5 sekundi, jer ono, imaju visok tempo igre, ulaze u dosta situacija gdje ono, superiorna obrana nije najbolje poslušana, tu su opasni, ali ono, puno je tih okomitih dodavanja, najveći udio dodavanja unaprijed u cijelom HNL-u i puno je tih rizičnih akcija, ajmo i tako nazvat, koje ne završavaju redovno uspješno, ali ako završe tih prva dva dodavanja dobro, to ti odmah znači jedna vrlo, vrlo ozbiljna situacija ispred superničkog gola. Tako da, ono, sve to nekako i objašnjivo statistikom, cijela ova Lokomotivna sezona i onako dosta je zanimljivo vidjeti kako će se to rasplesti do kraja sezone.